Poštovani gledatelji, dobra vam večer. HSLS je danas započeo s jednom od svojih najnovijih ideja, a to je da prvo zaposlenje bude oslobođeno od poreza. Tako su u 100 hrvatskih gradova počeli s prikupljanjem potpisa, a sve kako bi osvijestili hrvatsku vladu da je baš nezaposlenost mladih naš najveći problem. U 10 dana HSLS-ovci tako namjeravaju prikupiti 100.000 potpisa građana. 30.000 mladih s fakultetom nikada nisu bili u radnom odnosu, a još je više onih sa završenom srednjom školom. Sigurno će i poslodavci više tražiti mlađu radnu snagu. A dobro, nešto se mora poduzimati, to je, ali da im vjerujem ne. I nikad nije bilo toliko malo šansi za mlade ljude koliko danas ima. Mladi ljudi su bez posla, gube nadu i sve više razmišljaju o odlasku iz Hrvatske. Cilj akcije je spriječiti odljev mozgova i osigurati mladima prvi posao. Nalazimo se u teškoj gospodarskoj situaciji i nije dobro da ljudi završavaju školovanje i onda dolaze na burzu rada, prijavljuju se, znači nova grupa nezaposlenih svake godine po isteku školovanja. Mi želimo da se u jednom kraćem periodu, da iduće 2 ili 3 godine, mladi ljudi lakše zapošljavaju. Kako bi se zaustavio daljnji rast nezaposlenosti, prvo zaposlenje stoga bi trebalo osloboditi od svih doprinosa, poreza i prireza tijekom prve godine rada. Što, na primjer, ako nakon te godine dana mladog otpuste pa zaposle novog bez doprinosa? Pa vidite, u načelu onaj ko traži rupe u zakonu uvijek će ih naći. Mi predlažemo ovu peticiju da se napravi kao kompleksno rješenje, dakle da se izbjegnu i takve mogućnosti da poslodavci izigraju ovakva rješenja. Akciji prikupljanja potpisa građana za lakše zapošljavanje mladih ljudi koji su danas u izuzetno teškoj situaciji na tržištu rada pridružio se i bjelovarski ogranak HSLS-a. Poslodavac onda uopće ne bi morao ništa plaćati, nikakve doprinose, to bi sve država plaćala. Akcija je započela i u Sisačko-moslavačkoj županiji. Siščani će radnim danom peticiju moći potpisati u Graminu prolazu, a vikendom na gradskoj tržnici. Peticiju možete potpisati i putem interneta, a potpise nakon 10. travnja liberali će